kamenica vrata, moleći od gospodina pomoć. Povodom prve obljetnice razornog potresa koji je pogodio Zagreb i okolicu, te pandemije koronavirusa koja je uvelike promijenila naše živote, zagrebačkim ulicama prošla je korizmena procesija koju je predvodio pomoćni biskup zagrebački monsinjor Ivan Šaško. Program je započeo ispred zagrebačke prvostolnice koja je i sama ranjena u potresu. Nakon toga, procesija se uputila preko trga Bana Jelačića sve do kamenitih vrata, gdje se pred slikom zaštitnice Zagreba posebno molilo za taj grad. Sljedeća postaja bio je trg Svetoga Marka, gdje se molilo za cijelu domovinu Hrvatsku. U procesiji su se nosile relikvije Svetoga Roka, Svetoga Sebastijana i Svetoga Karla Boromejskog, sve odredom svetaca posebno zazivanih u zaraznim bolestima, te Svetoga Emgidija, zaštitnik od potresa. Ovom se molitvenom hodu želi dati zadovoljština za grijehe, posebice grijehe naše crkve i našeg naroda, ali i za grijehe i uvrede koje se nanose Bogu diljem svijeta. Ovo je naša provincija Hrvatska, Franjička provincija Čirila i Metoda, evo baš je nastradala i u ovom središnjem samostanu, gdje je neka stoljeta naša prisutnost, gdje je i uprava naše provincije, pa evo onda nam je ovo poseban bio i poticaj našeg kardinala da sudjelujemo u ovoj procesiji i svetoj misiji. Ja bih rekao da to može potaknuti i na duhovnost, u smislu da sada od onoga izvanjskoga, površinskoga, sad dublje razlikujemo ono unutarnje naše potrebu da zavapimo gospodinu, da evo više evo promatramo se i ogledamo u Božje riječi, evo kako će baš biti i sutra prema proroku Jeremiji ovoga u nedeljnim čitanjima. Imamo dosta nevolje imamo u našoj domovini Hrvatskoj i možemo riješiti sa molitvom, samo sa molitvom, nikakvim drugim stvarima, samo sa molitvom, jer Bog sve rješava, a mi moramo moliti. Eto tako, ako da je i potres da dođe, ako molimo, Bog će ga zaustaviti. I ne znam koje nevrijeme, koje nevolje, koje bolesti, Bog sve može. Bogu hvala da je bila procesija organizacije Zagrebačke nadbiskupije, a mi kao vjernici laici se uvijek trebamo u to uključiti. Osobito mi u Bratstvu muževi katolici podupiremo takve stvari, s obzirom na cjelokupnu situaciju, molitva, zadovoljština Bogu za grijehe i tako. Osobito što je evo i kardinal bio ovdje i služio svetu misu, to je velika stvar. Dakle, mi laici smo dužni ići za pastirima i mi smo uvijek na to pozvani i vrlo rado ćemo se na to odazvati. Vrhunac je bilo euharistijsko slavlje u kapeli Svetoga Roka na Rokovu Perivoju, koje je predslavio zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. U svojoj propovjedi istaknuo kako je sav izazov našeg života u tome da upoznamo Boga, Božju ljubav i da duboko razumijemo i prihvatimo da nas On neizmjerno ljubi. Molimo i za sve one koji trpe posljedice potresa. Zahvaljujemo Bogu što nam daje snagu i molimo da nam pomogne, da nas oslobodi od svega što nas pritišće, osobito od novih strahova. Molimo ovdje da nas oslobodi i od pošasti koja je zahvatila ne samo Hrvatsku, nego i čitavi svijet. I to je jedan izazov za nas i za čovječanstvo. Molimo da nas oslobodi. Molimo za zdravlje, duše i tijela. Na kraju svete mise, kardinal je pozvao vjernike da se ne daju zavarati lažnim prorocima i prorocima zavjere koje žele unositi nemir i podjelu. Đavo je onaj koji dijeli, on je otac laži, onaj koji optužuje, zaključuje kardinal Bozanić.